U prezentaciji koja slijedi predstavit ćemo ukratko različite izvore sredstava za djelovanje organizacije civilnog društva, a video je snimljen kao dodatni materijal za radionicu Inovativni modeli prikupljanja sredstava za djelovanje organizacije civilnog društva, koju priprema i provodi Udruga za razvoj civilnog društva SMART iz Rijeke u suradnji s Nacionalnom zakladom za razvoj civilnog društva u okviru programa regionalnog razvoja. U ovom videu donosimo pregled različitih izvora sredstava za djelovanje udruga i nadamo se da će vam ova prezentacija biti od koristi u daljem planiranju i provedbi vaših strategija i planova prikupljanja sredstava, kao i u diverzifikaciji vaših izvora sredstava. Izvori koje spominjemo u prezentaciji služe kao podsjetnik i možda inspiracija. U prezentaciji sasvim sigurno nisu navedeni svi izvori sredstava, pa možda niti sve vrste izvora. A ono što treba posebno napomenuti je da se i oni stalno mijenjaju. Neki stari donatori odlaze, drugi dolaze ili se mijenjaju njihovi programi, ciljevi i svrha, pa možemo reći da se zapravo radi o relativno dinamičnom području rada kako udruga, odnosno organizacije civilnog društva, tako i donatora. Isto tako mijenjaju se i tehnike, pristupi i alati prikupljanja sredstava, o čemu ćemo više govoriti na samoj radionici. Konačno, izvori sredstava koje spomenimo u prezentaciji nisu razvrstani po tematskim područjima rada udruga i važno je napomenuti da nije svaki izvor jednako relevantan za svaku organizaciju. Prije nego što se odlučimo ili odlučite na prikupljanje sredstava iz nekog od spomenutih izvora, svakako je važno dobro ga upoznati se sa njegovim ciljevima, pravilima, procedurama, a i o tome ćemo isto tako pričati na radionici. Za potrebe ove prezentacije izvore sredstava smo podijelili u tri glavne skupine, i to na javne i privatne izvore, te na vlastita sredstva organizacija. Kada govorimo o javnim izvorima sredstava, postoje ponovno različite podskupine i kroz ovu prezentaciju ćemo ukratko predstaviti svaku od njih. Ono što je važno na početku spomenuti da Zakon o udrugama definira namjene financijskih sredstava iz javnih izvora za udruge i prepoznaje zapravo različite i pristupe i prilike za financiranje aktivnosti projekata i programa organizacije civilnog društva, pri čemu nisu sve iste, niti za sve organizacije, niti po propisima, procedurama, pravilima itd. Ono što jest važno još spomenuti jest da postoji i uredba o kriterijima, mjerilima i postupcima financiranja i ugovaranja programa i projekata od interesa za opće dobro koje provode udruge, koje se trebaju držati svi davatelji javnih sredstava, dakle sredstava iz javnih proračuna, od nacionalne do lokalne razine, uključujući primjerice javna trgovačka društva, koja ćemo također u ovoj prezentaciji predstaviti. Uz to, Ured za udruge Vlade Republike Hrvatske izradio i objavio je priručnik koji bi trebao da pružati podršku i pomaže svim onima koji dodjeljuju javna sredstva da taj postupak učine jasnim, transparentnim, konkretnim, preciznim itd. A i udrugama može biti zanimljivo da se upoznaju sa svim tim procedurama i pa onda predlažemo da svakako pročitate i uredbu, a bacite pogled i na priručnik i njegov sadržaj. Kada govorimo o državnom proračunu, dakle, postoji cijeli niz tijela koje objavljuju javne pozive i javne natječaje za financiranje ili sufinanciranje aktivnosti projekata i programa organizacija i neke od njih ćemo spomenuti u nastavku prezentacije. Dakle, cijeli niz ministarstava objavljuje javne pozive za financiranje programa organizacija civilnog društva. Ovdje imamo primjer Ministarstva kulture koje tijekom godine objavljuje veći broj različitih javnih poziva u području kulture i medija, a uz to jedan od najvažnijih poziva jest i poziv za financiranje javnih potreba u kulturi koji u sebi sadrži cijeli niz podpodručja za različite organizacije civilnog društva i umjetničke organizacije i umjetnike koji su aktivni u tom području. Ured za udruge Vlade Republike Hrvatske višestruko je bitno tijelo državne uprave. Jedan od razloga između ostalog i taj što na web stranicama ureda postoji i tražilica putem koje možete vidjeti koje su to sve aktualni otvoreni natječaji različitih davatelja potpore i koji objavljuju javne pozive za financiranje udruga. Uz to, Ured za udruge koordinira i izradu godišnjeg plana natječaja, pa onda možete na njihovim stranicama pogledati kako izgleda godišnji plan natječaja za 2020. godinu. Radi se zapravo o prilično jednostavnoj Excel tablici koja daje informacije o tome tko je davatelj sredstava, kako se zove natječaj ili poziv, otkud dolaze sredstva, koja je ukupna vrijednost natječaja, koliko će se okvirno ugovoriti projekata u okviru pojedinog natječaja,
koliko će trajati, koliko mogu trajati projekti koji se financiraju u okviru tog poziva, okviran datum raspisivanja natječaja i drugi indikativni datum. Godišnji plan natječaja je zapravo sjajan alat koji pomaže udrugama, odnosno može pomagati udrugama u procesu planiranja prikupljanja sredstava, pri čemu trebamo voditi računa o tome da se ipak radi samo o planu, a prema dosadašnjem iskustvu, posebno proteklih nekoliko godina, plan natječaja je podložan promjenama koje mogu biti izuzetno značajne. Na primjer, neki natječaj koji se u jednoj iteraciji plana postoje, u njegovom mažoriranju jednostavno mogu nestati. Isto tako, indikativni datumi su raspisivanja javnih poziva, su upravo to, samo su indikativni, postoje cijeli niz natječaja koji su u najavi već nekoliko godina, a nisu još realizirani. Ipak, ponovimo još jednom, važan je dokument i predlažemo svakako, ako ga još niste, da ga pogledate, a očekuje se uskoro i objava plana natječaja za narednu 2021. godinu. Nacionalna zaklada za razvoj civilnog društva je vjerojatno jedna od najvažnijih financijskih institucija, odnosno institucija koja pruža i financijsku i druge oblike podrške radu i razvoju organizacija civilnog društva, posebno baš u sektoru razvoja civilnog društva. Uz to, Nacionalna zaklada je dio strukture koja priprema i provodi natječaje pozive u okviru EU fondova i za financiranje EU projekata. A ono po čemu je posebno važna i ima izuzetno važnu ulogu za razvoj civilnog društva jest dodjeljivanje takozvanih institucionalnih potpora za nekoliko kategorija organizacija civilnog društva. Tako da, ako još niste, predlažemo da se svakako upoznate i sa pravilima za prijavu na takozvane institucionalne potpore koje služe zapravo i razvoju i stabilizaciji kako programskoj, tako i financijskoj organizacija civilnog društva. Zaklada Kultura Nova sasvim sigurno je poznata svim organizacijama koje djeluju u području suvremene umjetnosti i kulture. To je još jedna od ukupno 4 javne nacionalne zaklade sa cijelim nizom programa podrške, vrlo detaljnim i jasnim procedurama koje zapravo mogu poslužiti i mnogim drugim davateljima sredstava kao primjer kako treba raditi proces dodjeljivanja javnih sredstava. Iako se nećemo posebno baviti fondovima Europske unije u ovoj prezentaciji, svakako ih treba spomenuti, spomenut ćemo ih na nekoliko razina. Dakle, isto tako treba reći da uz takozvane EU fondove postoje i programi Europske unije i neke od njih ćemo u nastavku spomenuti. Kada govorimo o EU fondovima, nećemo ulaziti u pojedine detalje, zato jer već izvjesno vrijeme sve relevantne informacije jesu dostupne na internetu. Izdvojili smo dvije web stranice za koje vjerujemo da daju dovoljno informacija za sve one koji se žele upoznati sa EU fondovima ili pratiti koje se natječaje u kojim područjima objavljuju, koji su otvoreni, koji su zatvoreni sa svom natječajnom dokumentacijom za Europski socijalni fond i šire za strukturne fondove, pa svakako posjetite i pratite ove internetske stranice. Ono što je posebno bitno je da je Ured za udruge Vlade Republike Hrvatske osmislio program sufinanciranja projekata udruga koje se ugovaraju u okviru programa Europske unije, odnosno EU fondova, tako da zapravo za sve one natječaje koji imaju predznak EU fondova i za neke druge programe pružanja financijske podrške udrugama, Ured za udruge osigurava sufinanciranje obveznog sufinanciranja projekata. Tako da, ako još niste koristili tu mogućnost, svakako vas pozivamo da se upoznate sa programom sufinanciranja. Procedure su vrlo jednostavne. Jednom kada ste prošli na nekom natječaju, uspješno prijavili svoj projekt i ušli u fazu ugovaranja, onda i provedbe, imate mogućnost da od Ureda za udruge zatražite određeni udio sufinanciranja za sufinanciranje vaših projekata. U ovoj tablici vidite koji su to udjeli koje možete tražiti od Ureda za udruge, a u lijevom dijelu slajda vidite za koje sve programe je moguće zatražiti sufinanciranje od Ureda za udruge. Već smo spomenuli da uz takozvane EU fondove, prije svega Europski socijalni fond kao možda najrelevantniji za većinu organizacija civilnog društva u Republici Hrvatskoj, postoje i programi Europske unije, neki od najpoznatijih jesu Europa za građane, program koji ide cijeli niz godina na području Republike Hrvatske i program
koji možda nije niti toliko poznat, niti toliko popularan među organizacijama civilnog društva kao što bi to možda trebao biti, može poslužiti za cijeli niz razvojnih momenata za udruge, pa topla preporuka da se ili podsjetite da postoji taj program ili se s njima upoznate i procijenite je li vaša organizacija, odnosno je li taj natječaj poziv relevantan za vašu organizaciju. Uz to, za područje kulture ponovno, postoji i natječaj Kreativna Europa, pa ako djelujete u tom području, upoznajte se i sa tim pozivom. Izuzetno važni programi jesu programi Erasmus+, uz to i Obzor 2020 i Europske snage solidarnosti. To su programi koja ima u Republici Hrvatskoj upravlja Agencija za mobilnost i programe EU pri Ministarstvu obrazovanja. Dakle, to radi se o programima koji, možemo reći, su omiljeni među organizacijama civilnog društva koje su ušle u vodu prijava i provedbe projekata vezanih za EU sredstva. Ako još niste, još jedan poziv da se upoznate i sa ovim programima. Kada govorimo o državnom proračunu, postoje još neka tijela koja su relevantna iz više razloga, a između ostalog i zbog toga što dodjeljuju financijske potpore organizacijama civilnog društva. Izdvojili smo za potrebe ove prezentacije dva. Prvi je Hrvatski audiovizualni centar ili HAUC. Popularno i skraćeno radi se o tijelu koje pruža financijsku podršku u području audiovizualne djelatnosti i umjetnosti kroz dva poziva sa podpodručjima i za pretpostaviti da svi oni koji su aktivni u području tehničke kulture, posebno audiovizualnog i umjetnosti kulture, posebno u audiovizualnoj djelatnosti, da dobro poznaju i HAVC i procedure za prijavu svojih projekata i projektnih ideja. Uz to, Fond za zaštitu okoliša i energetsku učinkovitost također povremeno objavljuje natječaje za financiranje projekata i to u području zaštite okoliša. Tako je bio slučaj i sa 2020. i nekim prethodnim godinama. Spuštamo se na lokalnu razinu, razinu koju zapravo vjerojatno najveći broj organizacija civilnog društva najbolje i poznaje. Dakle, govorimo o proračunima općina, gradova i županija. Ovdje spominjemo i još neke druge izvore sredstava. Primjerice, Riječki program lokalnog partnerstva je jedan specifičan poziv za grad Rijeku. Riječki program lokalnog partnerstva provodi se već 15 godina, ima određene specifičnosti, a uz to upravo je otvoren javni poziv za prijavu projekata. Uz to, važno je spomenuti lokalne i regionalne javne zaklade, zaklade lokalne zajednice na koje ćemo se vratiti za koji trenutak. Jedna od, nažalost, rijetkih, ako ne jedina županijska zaklada je Zaklada za promicanje partnerstva razvoja civilnog društva Istarske županije, a ovdje spominjemo i Zakladu sveučilišta u Rijeci. Uz to, kao izvor sredstava ili drugih oblika podrške, pojavljuju se lokalne i regionalna javna trgovačka društva i javne ustanove. Bez spomenuti, RPLP, ponovimo još jednom, upravo je u tijeku i aktualan je poziv za prijavu projekata. Već sam spomenuo da se radi o specifičnom pozivu koji omogućava vijećima mjesnih odbora, udrugama građana, ali i grupama građana, odnosno neformalnim lokalnim inicijativama, prijavu na natječaj i dobivanje sredstava za realizaciju vrlo konkretnih intervencija u kvartovima, mjesnim odborima, dijelovima mjesnih odbora itd. Voljen program na području grada Rijeke. Istarsku zakladu smo već spomenuli, vrlo agilna javna zaklada Istarske županije koja, osim što dodjeljuje financijske potpore, provodi cijeli niz drugih projekata i aktivnosti kojima pruža podršku razvoju organizacije civilnog društva, uglavnom na području Istarske županije. Spominjali smo lokalne i regionalna javna trgovačka društva, na ovom slajdu vidite neke primjere nekih regionalnih, odnosno županijskih i gradskih javnih poduzeća, uglavnom komunalnih poduzeća od kojih dio raspisuje javne natječaje na koje se organizacije civilnog društva mogu javiti u definiranoj proceduri, međutim uz to treba spomenuti da lokalna komunalna poduzeća mogu biti oblik podrške i kroz partnerstvo i kroz donacije u naturi ili pružanje besplatnih usluga ako provodite projekte
koji mogu biti relevantni za ono čime se, odnosno relevantno komunalno društvo bavi, i postoji cijeli niz primjera uspješnih suradnji u različitim lokalnim zajednicama upravo na toj razini. Još uvijek smo u javnom sektoru, sada se ponovno vraćamo na nacionalnu razinu i govorimo o javnim trgovačkim društvima i javnim institucijama. Spomenut ćemo neke od njih, i to kroz vrlo konkretne primjere. Ono što treba spomenuti je da su i ove popisana tijela, odnosno organizacije, ispričavam se, isto tako obveznici primjene uredbe o kriterijima koje smo prethodno spomenuli, tako da dio njih objavljuje natječaje, odnosno javne pozive sa definiranom procedurom, a s druge strane neki imaju samo uvjete pod kojima organizacije civilnog društva, ponekad i fizičke osobe, pojedinci, mogu tražiti sponzorstva i donacije. Tako da ovdje smo izdvojili nekoliko, HEP, INA, Plinacro i HPB, dakle javna trgovačka poduzeća u kojima je većinski vlasnik Republika Hrvatska. I radi se zapravo o prilično popularnim izvorima sredstava. Među vama sigurno ima onih koji su se okušali sa prijavom projekata na neki od natječaja, primjerice HEP-a i INE. Između ostalog i zato što su procedure često vrlo jednostavne, obrasci su jednostavni, potpore su, nisu zanemarive, ali isto tako postoji vrlo velika konkurencija, tako da zapravo treba dobro biti upoznat sa područjem koje se financira u okviru pojedinih natječaja, provjeriti tko je sve financiran i onda procijeniti da li se vaša organizacija, odnosno projekt koji biste željeli prijaviti na jedan od ovih natječaja, uklapa u politiku tog javnog trgovačkog društva. Prije nekoliko godina Hrvatska banka za obnovu i razvoj pokrenula je program doniranja organizacija civilnog društva kroz natječaj. Isto tako bio je izuzetno popularan natječaj, još uvijek je, tako da vas pozivamo da se upoznate što to sve financira HBOR. A ono što je isto tako jedan od izvora sredstava koji za neke organizacije može biti relevantan, jest i sustav turističkih zajednica u Republici Hrvatskoj, od Hrvatske, dakle nacionalne turističke zajednice, do općinskih, gradskih i županijskih, pa i mjesnih, od kojih neke turističke zajednice objavljuju javne pozive sa definiranim procedurama na koje se organizacije civilnog društva u lokalnoj zajednici mogu prijaviti, a isto tako, odnosno slično kao sa komunalnim poduzećima, turistička društva mogu biti, to pa ispričavam se, turističke zajednice, mogu biti relevantan partner koji može pružati podršku u realizaciji pojedinih aktivnosti i projekata u lokalnoj zajednici koja nije isključivo financijske prirode, a mogu i financijski podržati pojedine projekte i aktivnosti. Preostalo nam je još upoznati se sa još nekim izvorima sredstava i natječajima vezanim za Europsku uniju, a koje izlaze van okvira EU fondova. Tako primjerice Europska komisija raspisuje natječaj za nagradu za društvene inovacije. Ovdje još spominjemo natječaj za Europsku nagradu Karla Merikog za mlade, pri čemu zapravo ovaj slajd između ostalog služi na ukazivanje na jedan trend koji se pojavio u proteklih nekoliko godina. Naime, sve više donatora razmišlja o nekim drugim, možda suvremenijim oblicima dodjeljivanja sredstava za rad i razvoj organizacija civilnog društva, pa su onda nagrade jedan od tih načina, gdje su procedure nešto drugačije, sa nešto drugačijim fokusom, a organizacije se mogu javiti i dobiti sredstva, neovisno o tome da li su to sredstva koja predstavljaju nagradu za minuli, dosadašnji rad, ili nagrade koje mogu koristiti za razvoj nekih novih usluga, aktivnosti, projekata itd. Vijeće Europe ima i Europsku zakladu za mlade, pa ako je vaša organizacija aktivna u području mladih i rada s mladima, svakako se upoznajte i sa tom zakladom. Na samom kraju spominjemo još i lokalne akcijske grupe i LEADER program, koji također može biti relevantan na više različitih razina. LAG-ovi su međusektorske organizacije, registrirane kao udruge građana, koje dodjeljuju sredstva u pravilu u području ruralnog razvoja, poljoprivrede, poticanja poljoprivrednih djelatnosti u ruralnim područjima, ali između ostalog, odnedavno se
raspisuju i takozvane operacije ili natječaji i pozivi za ulaganje u pokretanje, poboljšanje i širenje lokalnih temeljnih usluga za ruralno stanovništvo, pri čemu se misli na, između ostalog, obogaćivanju kulturnim sadržajima ruralnih sredina, društvenih sadržaja itd. Tako da svakako potražite vama mjesno relevantan lag i provjerite ima li objavljenih natječaja tog tipa. Zadržat ćemo se još malo na javnim izvorima inozemnog karaktera. Norveški fondovi su izuzetno popularni bili u prvom ciklusu provedbe u Republici Hrvatskoj kada je njima upravljala nacionalna zaklada. Trenutno su isto tako aktualni i aktivni, vratit ćemo se na njih za koji trenutak. Isto tako trenutno se u Hrvatskoj provodi nekoliko desetaka projekata u okviru švicarsko-hrvatskog programa suradnje, a iako sve manje, još uvijek su neka veleposlanstva stranih vlada u Republici Hrvatskoj izvori sredstava za provedbu pojedinih aktivnosti i projekata organizacije civilnog društva, neovisno o tome da li objavljuju natječaj, kao što je to nekad bio puno češći slučaj, ili im se možete javiti i zatražiti direktnu podršku za provedbu nekih vaših aktivnosti i projekata koji su relevantni s obzirom na veleposlanstvo države koje se javljate i ako imaju veze s onim što vi planirate raditi. Tu su još i strane vlade koje su nekada isto tako bile puno relevantni izvor sredstava za rad hrvatskih organizacija civilnog društva, te strane javne zaklade, jedna od njih je i zaklada Ana Lind i program suradnje na Euromediteranu koji cijeli niz godina se provodi i relevantni za hrvatske organizacije civilnog društva. U Hrvatskoj to koordinira Nacionalna zaklada za razvoj civilnog društva, isto tako i sufinancira projekte koji su ugovoreni u okviru programa suradnje na Euromediteranu. Još jedna skupina izvora sredstava koja je nekada bila možda relevantnija prije ulaska primjerice Republike Hrvatske u Europsku uniju za udruge koje djeluju u Hrvatskoj, kao što su Ujedinjeni narodi, UNESCO, Svjetska banka i neki drugi. Međutim, već smo spomenuli u uvodu u prezentaciju da se donatori mijenjaju, tako da je moguće da se periodično pojave i prilike za financiranje aktivnosti hrvatskih organizacija civilnog društva i od izvora na ovoj međunarodnoj razini. Spomenuli smo veleposlanstva, primjerice u ovoj godini bio je aktualan natječaj veleposlanstva Francuske Republike za organizacije civilnog društva, pa ako vam je relevantno područje suradnje i jačanje francusko-hrvatskih partnerstava, svakako pogledajte kako je izgledao natječaj u 2020. u nadi i očekivanju da će se on ponoviti i u narednoj godini. Norveške fondove smo već spomenuli, sada ćemo se kratko osvrnuti na ovaj veliki program koji se i danas provodi u Republici Hrvatskoj. Radi se o Fondu za aktivno građanstvo u Hrvatskoj. Inače, upravitelj fonda je konzorcij nevladinih neprofitnih organizacija. Upravitelj fonda je Zaklada Slagalica sa sjedištem u Osijeku. Uz Slagalicu u konzorciju su još i Zaklada Solidarna, koju ćemo spomenuti kasnije, Udruga za razvoj civilnog društva Smart iz Rijeke, te Slovenski centar za razvoj neprofitnih organizacija. Radi se o programu ili fondu u okviru kojeg je raspisano ili će biti raspisano veći broj različitih natječaja i poziva za financiranje projekata, prije svega u području zaštite i promicanja ljudskih prava, demokratizacije itd. A svakako vas pozivamo da posjetite web stranice programa i popratite Facebook stranicu programa, a za potrebe ove prezentacije izdvojit ćemo dva poziva. Jedan je poziv za prijavu takozvanih ad hoc akcijskih projekata. On je naime trajno otvoren poziv u kojem se periodično sastaje komisija koja procjenjuje prijavljene projekte. Na ovom slajdu vidite osnovne informacije o tom pozivu, a na web stranici programa možete dobiti sve dodatne informacije. A uz to, ovo je možda dobra prilika najaviti i poziv za male projekte u kojem će priliku za prijavu projekata dobiti cijeli niz manjih organizacija civilnog društva na području cijele Republike Hrvatske. Relevantan je poziv između ostalog i zato jer će se događati u dva kruga, odnosno dva ciklusa, a očekuje se da će prvi poziv biti raspisan i objavljen u prvom kvartalu, vjerojatno negdje pri kraju prvog kvartala 2021. godine, a onda drugi poziv u drugom kvartalu 2022. godine.
Pa, evo, poziv još jednom da popratite Fond za aktivno građanstvo uz male projekte. Aktualan će biti i poziv za financiranje srednjih projekata. Uz, za kraj, još jednu informaciju na YouTube kanalu Zaklada Slagalica. Pozivamo vas da svakako pogledate kratku video prezentaciju o tome što su ad hoc akcijski projekti i kakvi se projekti financiraju i očekuju u okviru tog poziva ACF-a. Završili smo sa javnim izvorima i prelazimo na drugu skupinu izvora sredstava za rad organizacije civilnog društva, i to privatnih izvora. Opet podijelili smo nekoliko skupina privatnih izvora koje u pravilu funkcioniraju kroz davanje donacija, bez obzira da li postoji neki raspisani natječaj sa poznatom procedurom ili zapravo trgovačka društva, prije svega u okviru svog takozvanog društveno odgovornog poslovanja ili društvene odgovornosti poduzeća, dodjeljuju donacije i ili sponzorstva tražiteljima donacija i sponzorstava, između ostalog naravno i organizacijama civilnog društva. Nećemo ulaziti u detalje, ali ono što je prema našem iskustvu često može biti prostor nerazumijevanja jest da donacije i sponzorstva nisu jedno te isto, odnosno da postoji vrlo jasna razlika. Donacija je novac ili druga imovina koju udruga dobiva bez obveze vraćanja ili protučinidbe, dok je s druge strane sponzorstvo zapravo pružanje ugovornih usluga koje se najčešće vezuju za promidžbu sponzora, odnosno pružanje marketinških usluga, dakle očekuje se protučinidba, što u krajnjoj liniji rezultira između ostalog time da sponzorirana organizacija mora izdati račun sponzoru za primljena novčana sredstva, odnosno za pruženu uslugu promocije. Ako bude interesa više o ovoj temi, možemo posvetiti više vremena na radionici. Donacije trgovačkih društava, dakle, su još jedan relevantan izvor sredstava za rad organizacije civilnog društva, možda ne u onoj mjeri u kojoj bismo svi željeli, ali to je prostor kontinuiranog razvoja i napretka u kontekstu i društvene odgovornosti poduzeća i razvoja filantropije itd. Ovdje smo naveli samo neke primjere većih trgovačkih društava i kako je zapravo cijeli niz trgovačkih društava, od onih najvećih do onih najmanjih, na ovaj ili onaj način pružaju podršku organizacijama civilnog društva u realizaciji projekata, bez obzira da se radi o velikim projektima na nacionalnoj razini ili manjim intervencijama u svojim lokalnim zakladama. I to je prostor i područje u kojem se mogu dalje razvijati odnosi između privatnog profitnog sektora i privatnog neprofitnog sektora. Ono što smo možda već spomenuli, zapravo kada smo govorili o javnim trgovačkim društvima, i privatna trgovačka društva mogu raspisivati javne pozive i natječaje za dodjelu donacija sa unaprijed definiranom procedurom, područjem financiranja, prihvatljivim korisnicima, iznosima sredstava, području koje se financira itd. A isto tako možda mogu imati samo u okviru svoje društvene odgovornosti definirane procedure i korake kako netko može zatražiti donaciju ili sponzorstvo. Svakako je jedan od izvora sredstava koji velik broj organizacija civilnog društva koristi ili pokušava koristiti, ali isto tako sasvim sigurno prostor u kojem postoji mogućnost i povećanja ukupnog iznosa koje organizacija civilnog društva u Hrvatskoj dobivaju iz privatnog profitnog sektora. Nešto samo malo drugačije, možemo govoriti o korporacijskim zakladama. U Republici Hrvatskoj nema puno aktivnih korporacijskih zaklada. Jedna od njih je zaklada Adris, za koju ste vjerojatno svi čuli. Na njihovim stranicama možete vidjeti što je u fokusu financijskog podržavanja te zaklade. A Erste Stiftung ili zaklada Erste Banke je isto tako prisutna dugi niz godina u Republici Hrvatskoj. Aktivni su u nekoliko područja u kojima žele postići pozitivan utjecaj, a nekoliko organizacija iz Hrvatske uspješno sudjelovalo u procesima dodjeljivanja nagrade za socijalnu inkluziju i osnaživanje. Dolazimo i do još jednog područja koje je izuzetno bitno za razvoj civilnog društva, pružanje podrške provedbi projekata organizacije civilnog društva i za razvoj
filantropije lokalnih zajednica u cjelini, to je područje zakladništva. Ovdje prikazujemo nekoliko kategorija, možemo to reći, zaklada, dakle od privatnih zaklada u stranim državama do zaklada lokalnih zajednica u Republici Hrvatskoj. Ovdje spominjamo i zakladu Solidarnu, a isto tako i našu zakladu. Radi se o zakladi lokalne zajednice koja je relativno nedavno osnovala Udruga za razvoj civilnog društva SMART, koja još nije započela sa programima dodjeljivanja potpora, ali nadamo se da uskoro hoće. Pa pogledajmo neke od ovih zaklada i njihove programe. Zaklada ON Ruhe iz Beča dodjeljuje financijske potpore u području društvenog inoviranja, radi se o nagradi Social Marie, a prijaviti se na ovaj natječaj mogu organizacije koje imaju sjedište u krugu od 300 km oko Beča. Među dobitnicima ove nagrade ima i organizacija iz Hrvatske, jedna od njih je primjerice udruga ACT, danas ACT Grupa. Zaklada Reach for Change je zaklada koja usko surađuje sa teleoperaterom Tele2, odnosno danas Telemach, koja isto tako ima natječaj koji je usmjeren prema djeci i mladima, pa topla poruka, odnosno preporuka da pogledate malo i propozicije ovog natječaja zaklade Reach for Change u Hrvatskoj. Mitost nije zaklada, nego je njemačka organizacija koja surađuje sa cijelim nizom zaklada, kako privatnih, tako i takozvanih njemačkih političkih zaklada, od kojih smo neke imali popisane nekoliko slajdova prije, ali je spominjamo između ostalog i zato jer je ove godine proveden prvi put poziv i program Civic Europe Idea Challenge, na koje su se prijavljivale i organizacije i inicijative iz Republike Hrvatske, dakle za dobivanje financijske i mentorske podrške za projekte koji su usmjereni na postizanje konkretnih društvenih promjena u lokalnim zajednicama u kojima postoji malo ili nimalo prostora za učenje o građanskom sudjelovanju, dakle, građanskoj participaciji, zaštiti ljudskih prava, demokratizaciji itd. To spominjemo između ostalog i zato jer smo dosta dobro upoznati sa tim programom, jer smo bili suradnik Mitostu na promociji samoga programa, ali između ostalog i zbog toga što je najavljeno da će ovaj program ići ponovno i u svom drugom krugu, odnosno ciklusu, i započet će u proljeće 2021. Pa onda pratite i upoznajte se sa ovim programom da vidite da li ćete se možda htjeti javiti na istoga, ali isto tako vas pozivamo da pogledate i ostale programe koje provodi Mitost, jer ih ne provodi samo u Njemačkoj, naravno, nego na području EU, pa i šire. Zaklade lokalnih zajednica su zamišljene kao izuzetno važne organizacije za ukupni lokalni, ekonomski, društveni, socijalni razvoj, razvoj civilnog društva u lokalnim zajednicama. U pravilu su registrirane, svoje aktivnosti provode na razini regija. Dvije zaklade koje ovdje izdvajamo su zaklada Zamah, koja ima sjedište u Karlovcu, i zakladu Kajo Dadić, koja ima sjedište u Splitu. Već smo spomenuli zakladu lokalne zajednice Slagalica, koja ima sjedište u Osijeku i koja upravlja Fondom za aktivno građanstvo u Hrvatskoj. A u skupinu zaklada možemo svrstati i Istarsku zakladu, iako nije privatna, kao što su ove tri, nego je javna, odnosno je zaklada Istarske županije. Još ćemo spomenuti i zakladu Solidarnu, to je zaklada za ljudska prava i solidarnost, to nije zaklada lokalne zajednice, iako aktivno djeluje i podržava rad u pojedinim lokalnim zajednicama u Republici Hrvatskoj. Vrlo je agilna zaklada koja kontinuirano provodi i podržava cijeli niz inicijativa, bez obzira da li direktno dodjeljuje vlastita sredstva zakladna ili priprema i provodi primjerice crowdfunding kampanje i druge kampanje prikupljanja sredstava za vrlo konkretne probleme koje se pojavljuju u društvu, uvijek povezano sa ljudskim pravima i solidarnošću. Radi se dakle o privatnoj zakladi koju je osnovalo 30 organizacija, pojedinaca i pojedinki aktivnih u području promicanja i zaštite ljudskih prava. Nemamo puno primjera organizacija civilnog društva koje dodjeljuju sredstva za provedbu aktivnosti projekata drugim organizacijama civilnog društva, ali neke ipak imamo.
jedna od prvih takvih organizacija je Savez udruga Klapčor ili Klub Tura, koja, kao što vidite na ovom slajdu, je upravo završila sa 21. krugom pružanja podrške, odnosno poziva za predlaganje suradničkih projekata i turneja, i to za narednu godinu. Organizacije koje su aktivne u području suvremene kulture i umjetnosti, urbane kulture i kulture mladih itd. sasvim sigurno poznaju Klapčor, znaju za ovaj poziv, a ako to slučajno do sada niste znali, aktivni ste u ovim područjima, svakako se upoznate sa Klapčorom. Nedavno, prije nekih godinu dana, godinu i pol, potaknuta između ostalog i činjenicom da je Rijeka postala Europska prijestolnica kulture u 2020. godini, osnovana je jedna nova udruga u Rijeci koja se zove Partneri. Ona okuplja riječke poduzetnike i poduzetnice i poduzeća koja su prepoznala potrebu i mogućnost da podrže pojedina područja razvoja kulture, umjetnosti i društva na području Rijeke. Nedavno je završen njihov drugi poziv. Ako ste organizacija koja djeluje na području grada Rijeke, a možda niste čuli za Partnere, evo poziv da se upoznate sa njihovim djelovanjem i pozivima i u nadi da će oni nastaviti objavljivati pozive i u 2021. pa i u narednim godinama. Postoje još neke organizacije koje se pojavljuju kao donatori, primjerice Društvo hrvatskih filmskih redatelja, to je strukovna organizacija koja isto tako objavljuje pozive za pružanje podrške aktivnostima i projektima relevantnih korisnika u području audiovizualnih djelatnosti. Dolazimo i do jedne izuzetno bitne skupine izvora sredstava, ako možemo to tako reći, zapravo ovdje govorimo o dobrovoljnim prilozima, darovima i donacijama pojedinaca. To je još jedno područje u kojem organizacije civilnog društva mogu prepoznati i relevantni prostor za prikupljanje sredstava za rad vlastitih organizacija, ali sve više organizacija civilnog društva provodi i uspješne kampanje prikupljanja sredstava za rad svojih organizacija od građana. Ovdje zapravo na ovom slajdu prikazujemo već neke tehnike, možemo to tako reći, ili pristupe kako se može pristupiti prikupljanju sredstava od pojedinaca, a ovom temom ćemo se nešto više baviti na samoj radionici, kao i u posljednjih 5-6, možda čak i 10 godina sve popularnim grupnim financiranjem, odnosno crowdfundingom, uz napomenu da na YouTube kanalu Udruge Smart imate, ako želite pogledati, i jednu kraću prezentaciju o tome što je crowdfunding, a u okviru od jednog ranijeg projekta Udruge Smart objavljena je i publikacija o crowdfundingu. Izuzetno bitna i relevantna i treća i posljednja skupina izvora sredstava za organizacije civilnog društva su takozvana vlastita sredstva, koja smo opet grupirali u nekoliko skupina, pa predlažem da kratko prođemo kroz svaku od njih. Što se tiče članarina, ono što je važno znati je da udruga statutom može, ali ne mora utvrditi obvezu plaćanja članarine, i da svaka organizacija zapravo procjenjuje ima li smisla da ima članarine ili ne. Članarine nisu bitne samo kao izvor sredstava za rad organizacije civilnog društva, nego mogu imati i neke druge funkcije. Međutim, kada govorimo o članarinama kao izvoru sredstava, zapravo ono što je nekako standardan pristup u razumijevanju članarina kao izvora sredstava je da zapravo to ima smisla kada imamo organizacije sa širokim, brojnim članstvom ili kad imamo organizacije koje imaju visoke članarine. Ponavljam još jednom, ovdje govorimo o članarinama prije svega kao izvoru sredstava, a ne alatu za neke druge razvojne aktivnosti i momente u radu udruga. Jedno područje koje je pokušano biti uređeno posljednjim izmjenama pravnog okvira za djelovanje organizacije civilnog društva jest i područje prodaje roba i pružanja usluga organizacije civilnog društva, pri čemu pozitivni pravni propisi prepoznaju tri skupine mogućnosti prodaje roba i pružanja usluga. Jedna je da kada se radi o novčanim sredstvima koja udruga stekne obavljanjem djelatnosti kojima se ostvaruju ciljevi, odnosno svrha udruge, a druga je izrijekom navedena kao gospodarska djelatnost udruga.
Treća je, dakle, mogućnost da udruga stječe prihode kroz prodaju roba koje je dobila iz donacija i poklonjene robe, uz napomenu da je važno da se ne pruža nikakva protuusluga davateljima te robe. U ovoj prezentaciji nećemo ulaziti u detalje vezane za gospodarske djelatnosti. Smart dobiva puno upita u vezi toga kako regulirati vlastitu gospodarsku djelatnost, je li nešto gospodarska djelatnost ili nije itd. Međutim, zbog uglavnom neujednačenog tumačenja pojedinih pravnih propisa, naša topla preporuka je svim onima koji razmišljaju o pokretanju gospodarskih djelatnosti u vlastitoj organizaciji ili ih već provode, a nisu sigurni što i kako sa njima, da se obrate mjesno nadležnoj poreznoj upravi kako bi jednostavno bili sigurni da sve rade po propisima i kako bi mogli mirno obavljati sve djelatnosti kojima se organizacija bavi. Još jednu stvar koju ćemo spomenuti kao relevantnu i isto nešto što je važno za imati razumijevanje kad govorimo o gospodarskim djelatnostima. Prije spomenutim izmjenama zakonskog okvira, udruge su postale obveznici poreza na dobit ako obavljaju gospodarsku djelatnost. Ovdje je definicija gospodarske djelatnosti iz perspektive obveze plaćanja poreza na dobit. Tako da je to još jedan moment s kojim se trebaju svi predstavnici organizacije civilnog društva dobro upoznati kako bismo poslovali u skladu sa pozitivnim pravnim propisima i ponavljamo, relevantan izvor informacija je mjesno nadležna porezna uprava. Kada govorimo o prihodima od imovine, imamo nekoliko podkategorija, dakle, moguće je ostvarivati kamate, moguće je teorije ostvarivati dividende i dobit trgovačkih društava, banaka i ostalih financijskih institucija i isto tako ostvarivati prihoda od zakupa i iznajmljivanja imovine, pri čemu naravno treba biti oprezan ako primjerice koristimo prostor koji je u vlasništvu neke jedinice lokalne samouprave i plaćamo ga ili ne plaćamo, ovisno ugovoru i politici odnosnog grada ili općine. Dakle, trebamo provjeriti možemo li mi neki prostor koji smo dobili za obavljanje djelatnosti od opće koristi i za opće dobro davati primjerice u podzakup ili podnajam. Ono što treba spomenuti je da udruge mogu biti osnivači trgovačkog društva, mogu biti zadrugari, odnosno osnivači zadruga. I imamo nekoliko i takvih primjera u Republici Hrvatskoj kad govorimo o zadrugama, a isto tako postoje organizacije koje imaju, ajmo to tako reći, svoja trgovačka društva. Osnivanje trgovačkih društava od strane udruge ima smisla zato jer trgovačka društva upravo mogu obavljati sve one djelatnosti koje su navedene u nacionalnoj klasifikaciji djelatnosti, popularnom NKD od 2007, za razliku od udruga koje mogu pružati vrlo ograničen skup usluga i naplaćivati te iste usluge ili robe i to ovisno o području djelatnosti, pri čemu je izuzetno važno upoznati se sa posebnim propisima koji definiraju pojedinu djelatnost, primjerice Zakon o trgovini, Zakon o obavljanju ugostiteljskih djelatnosti itd. Pri samom kraju ove prezentacije treba spomenuti da novac, odnosno financijska sredstva, nisu jedini oblici podrške koje udruge mogu tražiti i dobiti, nego postoji cijeli niz podkategorija koje mogu pomagati u rastu i razvoju organizacije civilnog društva, pri čemu udruge mogu dobiti i tražiti besplatno korištenje prostora za rad, besplatne usluge ili usluge sa značajnim popustima, primjerice pri izradi web stranica, dizajn i tisku. Neke naše hrvatske organizacije civilnog društva su objavljivale i društvena poduzeća, prije svega, ponovno spominjem Akt grupu i članice tog konzorcija, objavljivali su pozive upravo u tom smislu. Uz to, organizacije civilnog društva mogu zatražiti besplatne proizvode ili ih dobiti uz značajne popuste, besplatnu podršku u znanjima, razvoju znanja, vještina, umrežavanja i vidljivosti koje možda neće neposredno donijeti financijsku korist, ali dugoročno bi mogli značajno pomoći da se povećaju proračuni organizacije civilnog društva, da se izvori sredstava diverzificiraju, da se poveća i financijska i programska održivost i stabilnost udruga, dakle kroz, između ostalog, proširen pristup prikupljenih sredstava za rad udruga.
Uz to, naravno, velik broj organizacija civilnog društva kada provodi aktivnosti, projekte i kampanje u javnom prostoru često traži i dobiva besplatan medijski prostor kroz takozvana medijska pokroviteljstva i ostalo. Zadržat ćemo se samo kratko na jednoj informaciji koja će možda biti relevantna dijelu vas koji pratite ovu prezentaciju i popratili ste je do kraja. Dakle, jedan od oblika nefinancijske podrške je primjerice dobivanje licenciranih softvera, primjerice Windowsa, preko programa koji se zove TechSoup. Postoji TechSoup za cijeli niz zemalja, pa tako i za Republiku Hrvatsku, u kojoj možete, dakle, zatražiti sa značajnim popustima dobiti cijeli niz licenciranih softvera, između ostalog, dakle, i Windowse, i Adobe, i Office 365, paket i tako dalje. Udruga Smartware cijeli niz godina koristi TechSoup kao izvor za dobivanje licenciranog softvera, a odnedavno smo počeli koristiti, dakle, u proteklih 7 ili 8 mjeseci ekstenzivno koristimo, odnosno intenzivno koristimo cloud platformu Zoom za naše radionice i druge susrete na daljinu i online, pa smo isto tako putem TechSoupa dobili značajno povoljni account, odnosno pristup Zoomu putem, dakle, ovog programa. Radionica na kojoj ćemo se baviti, naravno, prikupljenjem sredstava, obuhvatit će još neke teme. U ovom videu prošli smo kroz, dakle, neke od izvora sredstava, a na radionici bavit ćemo se još ciklusom prikupljenja sredstava. Posebna pažnja će biti posvećena strateškom pristupu prikupljenja sredstava umjesto oportunističkom ili ad hoc pristupu. Posebnu pažnju posvetit ćemo i različitim tehnikama, pristupima i alatima za prikupljenje sredstava, te crowdfundingu kojeg smo također spomenuli u ovoj prezentaciji, a na kraju radionice osvrnut ćemo se na vještine potrebne za prikupljanje sredstava te zaključiti radionicu s osnovnim principima prikupljanja sredstava. Na samom kraju ove prezentacije treba ponoviti još jednom da je ovo zapravo bio brzi pregled dijela izvora sredstava za djelovanje udruga. Treba spomenuti da se donatori mijenjaju, da ih moramo dobro poznavati prije nego donesemo odluku hoćemo li se nekome i na koji način javiti. Za uspješno prikupljanje sredstava, dakle, važno je da se dobro pripremimo, a nadamo se da će vam ova prezentacija barem malo tome pomoći, kao i radionica na kojoj ćete sudjelovati ili neka od narednih radionica o prikupljenju sredstava u organizaciji Udruge za razvoj civilnog društva Smart. Ako vam se svidio ovaj video, svakako ga lajkajte, možete se pretplatiti na naš YouTube kanal te pogledati druge objavljene videe koje su vam možda relevantni. Hvala vam na pažnji.